A koji su događaji obilježili početak tjedna na području Kvarnera, znaju kolege sa kanala RI. Primorsko-goranska županija sufinancirat će kapitalne projekte 9 jedinica lokalne samouprave Gorskog kotara vrijedne 4 milijuna i 800 tisuća kuna. Za sufinanciranje projekata iz Fonda za Gorski kotar ugovori su pripremljeni, a Goranima bi to trebalo omogućiti podizanje životnog standarda, rečeno je na županovoj tjednoj konferenciji za novinare. Poruka je i prema građanima, prema stanovnicima da Primorsko-goranska županija zbilja promišlja ravnomjerni regionalni razvoj i svima sukladno njihovim potrebama i projektima koji se na njihovom području dešavaju nastoji pomoći. Osigurano je i 235 tisuća kuna za komunalno društvo Čabranka kako bi se pomoglo u sanaciji problema vodoopskrbnog sustava. Ono što evo sada čekamo, vidite da su smjene u Ministarstvu regionalnog razvoja, mi imamo cijeli niz strateških dokumenata što kao županija, ali i kao država moramo donijeti i očekujemo evo da će se i program za otoke, ali i program za brdsko-planinska područja nastaviti dinamično pripremati, odnosno da ćemo dobiti priliku vidjeti na koji način će i država neposredno pomoći tim našim područjima kako bismo evo i mi mogli dodatno osigurati naš angažman. Primorsko-goranska županija je najtransparentnija jedinica u Hrvatskoj s prosječnom ocjenom 4,6. Podatke je objavio Institut za javne financije, a gledalo se 5 dokumenata. Kako se radi istraživanje? Istraživanje se radi na način da se odredilo 5 ključnih dokumenata koje se treba objaviti tokom godine. Za 2018. se gledalo godišnji izvještaj proračuna za 2017. polugodišnji izvještaj za 2018. prijedlog proračuna koji je išao na skupštinu, dakle prijedlog, onda izglasan proračun i na kraju vodič za proračun za 2019. godinu. Župan Komadina osvrnuo se na situaciju u skupštini kao i na slučaju Rešić zbog kojeg je sjednica prošlog tjedna prekinuta i to nakon što su svi oporbeni vijećnici napustili sjednicu. Ono što oni traže to je sve već dato. Mi ćemo ponoviti sve materijale i pripremiti točku dnevnog reda za ovaj četvrtak. To nemamo mi što skrivati. Mislim da je ta točka zapravo će pokazati također da smo u dobroj vjeri radili. A dogodilo se što se dogodilo i postupili smo sukladno zakonu. Ja sam odgovorna osoba u županiji i postupio sam sukladno zakonu. Rušenje kvoruma na posljednjoj sjednici županijske skupštine je bilo čista politika. Pravo udruženo djelovanje dodao je župan koji je komentirao i kandidata SDP-a za predsjedničke izbore Zorana Milanovića. Ja sam davno rekao da se svako ima pravo kandidirati, pa i kolega Milanović, što je on i učinio. Predsjednik stranke je izabrao kandidata, glavni odbor potvrdio. Ja tu nemam što dodati ni oduzeti, niti tu mislim ništa posebno komentirati.